Dobra večer i dobrodošli na webinar Vrhunski hrvatski stručnjaci o cijepljenju protiv COVID-19. Ovaj webinar organiziralo je 9 komora u zdravstvu u sklopu javnozdravstvene kampanje Imaš znanje, budi primjer. Tih 9 komora su Hrvatska komora dentalne medicine, Hrvatska komora fizioterapeuta, Hrvatska komora medicinskih biokemičara, Hrvatska komora medicinskih sestara, Hrvatska komora primalja, Hrvatska komora zdravstvenih radnika, Hrvatska liječnička komora, Hrvatska ljekarnička komora i Hrvatska psihološka komora. S nama su večeras magistra Nikica Mirošević Skvrce. Dobar večer. Dobar večer. Profesor Goran Tešović. Dobar večer. Primarius Bernard Kajić. Dobar večer. I dr. Luetić, predsjednik Hrvatske liječničke komore, koji će vas pozdraviti i dati uvodnu riječ u ime svih komora. Izvolite. Dobar večer svima koji sudjeluju u ovom webinaru. Dobar večer našim predavačima. Iznimna mi je čast i veliko zadovoljstvo pozdraviti vas u ime svih 9 komora u zdravstvu koje zajednički organiziraju ovaj webinar i zajednički provode kampanju Imaš znanje, budi primjer, kampanju usmjerenu ka boljem informiranju zdravstvenih radnika o cjepivima protiv bolesti COVID-19. Poseban pozdrav svima vama, zdravstveni radnici, koji se već skoro godinu dana borite na prvoj crti bojišnice protiv koronavirusa. Vjerujem da će vam i današnji večerašnji webinar proširiti spoznaje o COVID-19 i utemeljiti vašu odluku i vaše postupanje vezano za cijepljenje. Još jednom zahvaljujem našim predavačima. Velika mi je čast što su upravo ovi stručnjaci pristali biti naši predavači na današnjem webinaru, a sve vas srdačno pozdravljam i želim uspješan webinar i naravno pitanja su slobodna tijekom narednih 2 sata. Hvala doktoru Luetiću. Pozivam ljubazno gospođu magistru Mirošević Skvrce da održi svoju prezentaciju. Evo, izvolite. Dobili i nadam se da ćemo ih uspješno odgovoriti. Pa krenimo. Ja ću nešto reći više o regulatornoj perspektivi COVID cijepiva i trudit ću se da govorim razumljivim regulatornim jezikom. Pa krenimo. Puno je straha o brzini dolaska ovih cijepiva na tržište i to uključuje i sami, znači, postupak o odobravanju ovih lijekova, koji je u javnosti percipiran kao vrlo brz. Iz našeg iskustva što se tiče regulatorne ocjene na razini Europske agencije, mi već za vrlo vrijedne lijekove koji predstavljaju značajan terapijski promjenu, mi već imamo predviđene na neke ubrzane regulatorne postupke i ovdje imamo za COVID cijepiva jedan poseban postupak koji se zove rolling review. To je postupak postupne ocjene. Inače, ocjenjujemo dokumentaciju kao puno malih paketića. Inače, kad imamo regularnu, ubrzane postupke, mi želimo jedan veliki paket koji sadrži svu dokumentaciju, a ovako u ovom postupku naravno da će prvo biti dostupna kakvoća i ne klinika, zatim klinički podaci. Znači, čim budu dostupni, mi ih ocjenjujemo, postavljamo pitanja i onda, znači, kad službeno predaju na odobrenje, ponovo sve to zajedno pogledamo. Znači, tu je jedna fleksibilnost u ocjeni i mi smo, znači, kontakte sa kompanijama imali od najranijeg razvoja, prvo, znači, kroz Scientific Advice, pa onda kroz, znači, ovu regulatornu ocjenu i, znači, ocjena je na neki način krenula i sa razvojem cijepiva i naravno ubrzala se kada su stigli prvi rezultati. Znači, nema nikakvog straha oko, znači, same brzine ocjene. Znači, postupak sam je prilagođen da što lijek dođe što prije na tržište, ali isti rigorozni kriteriji su bili na snazi. Drugo regulatorno pitanje koje predstavlja nekakav strah u općoj javnosti, a to je da je ovaj lijek dobio nekakvo uvjetno odobrenje
i kako je to uvjetno odobrenje, to opet nama u regulatorima nije ništa strašno, to je nešto na što smo mi naviknuti. I prvi lijek koji je dobio odobrenje, uvjetnim odobrenjem, nisu cjepiva, nego su nitidni već 2006. godine. Za uvjetno odobrenje je znači specifično da dobiju nekakav uvjet, a u ovom slučaju naravno da sad ne možemo imati rezultate kako će cjepivo biti, kakva mu je učinkovitost za 2 godine. To ćemo znati za 2 godine. I uvjet upravo za sva cjepiva, COVID cjepiva koja budu odobrena, će da dostave znači rezultate nakon dugoročnog praćenja sigurnosti i učinkovitosti, i onda će ona biti ocjenjena. Pa nešto recimo malo više o ova dva cjepiva koja su trenutno odobrena u Europskoj uniji. Znači, prvo cjepivo, da se podsjetimo, je dobilo odobrenje 21.12. To je Comirnaty, Pfizerovo cjepivo. I drugo cjepivo koje je dobilo odobrenje 6.1. to je COVID cjepivo od Moderne. I oba cjepiva djeluju na način da pomoću molekule glasničke ribonukleinske kiseline stanicama organizma daju uputu za stvaranje proteina šiljka kakav na svojoj površini nosi sam koronavirus. I onda naravno imunološki sustav reagira na tu molekulu i stvara potrebnu nam zaštitu. Kako se primjenjuju odobrena COVID cjepiva? Evo, to je jedna od tema koja sada zbog nestašice je posebno aktualna, pa se možda malo više na tome zadržati. Znači, prema odobrenim informacijama o lijeku, Comirnaty bi trebali primiti nakon 21 dan, nakon što je prošlo 21 dan nakon prve doze, a Moderno cjepivo nakon 28 dana. Naravno da u kliničkim ispitivanjima nisu svi pacijenti dobili točno 21 i 28. Za Comirnaty, oni koji su ušli u analizu djelotvornosti, uključuju su ispitnike koji su primili drugu dozu cjepiva unutar 19 do 42 dana nakon prve doze cjepive. A sličan je bio okvir i za Moderno cjepivo, znači minus 7 do plus 14 dana od tog 28. 29. dana. Znači, ako se zakasni do 2 tjedna, to će biti isto kao u kliničkim ispitivanjima. Evo ovdje je nekakav usporedni prikaz ova dva cjepiva. Oni su izuzetno slični po svojoj učinkovitosti i sigurnosnom profilu, dok se nešto razlikuju o mogućnosti čuvanja. I tu je nešto sa Modernom fleksibilnije oko načina čuvanja. Kako su ispitana odobrena COVID cjepiva? Znači, djelotvornost i sigurnost ispitana u vrlo velikim randomiziranim kliničkim ispitivanjima. U Comirnaty je uključeno impresivnih 44.000 ispitanika, a Modernu 30.000 ispitanika. I polovica od toga je dobila placebo, a polovica cjepiva. Pa kakva im je djelotvornost? Djelotvornost im je vrlo, vrlo visoka. Znači, djelotvornost za Comirnaty je 95%. I što to znači? To znači, od onih ispitanika koji su ušli u analizu efikasnosti, a to su oni koji su bili praćeni barem 2 mjeseca, od njih, znači oni koji su primili cjepivo, samo ih je 8 razvilo simptome COVID bolesti, dok u skupini koja je primila placebo, 162 ispitanika su razvili COVID bolest. Vrlo, vrlo slični rezultati za Moderno cjepivo, opet vrlo visoka učinkovitost, znači od 14.073 ispitanika koje je primilo placebo, 185 je razvilo COVID bolest, a od 14.134 ispitanika koje je primilo cjepivo, samo ih je 11 razvilo COVID bolest. Koliko dugo nas štite odobrena COVID cjepiva? E, to je jedno od onih pitanja koje nemamo odgovor, zato što imamo rezultate, znači samo do 2 mjeseca, znači, ali ono kao što sam na početku rekla, ova cjepiva su dobili uvjet da prate ispitanike koji su ušli u studiju, koji su dobili cjepivo i placebo sljedeće 2 godine. Onda ćemo znati nakon 2 godine
kakvi su mu rezultati na 2 godine i koliko nas dugo štiti. Nažalost, taj rezultat nemamo sada. Mogu li se cijepiti osobe koje su preboljele COVID bolest? Znači, oba dva ova cjepiva su imali jednu manju podskupinu seropozitivnih i ti su bili cijepljeni i ono što se moglo vidjeti da im se sigurnosni profil ne razlikuje, dok podaci o djelotvornosti nemamo, ali ne očekujemo da budu različiti. I sada, znači, najveći broj pitanja koje smo dobili od vas, pa smo posvetili posebnu pažnju, a to da li se mogu cijepiti posebne specijalne skupine. Što se tiče djece, znači, djeca nisu bila uključena u klinička ispitivanja i za njih će nam trebati posebne studije, jer tu trebamo vidjeti koja je doza dobra za djecu. Za Comirnaty je uključio pacijente starije od 16, a Moderna od 18 godina. Znači, na pitanje mogu li se cijepiti djeca, vjerojatno mogu, samo evo, trebamo u kliničkim ispitivanjima odrediti dozu i do tog trenutka se djeca neće cijepiti. Što se tiče imunokompromitiranih pacijenata, on je naravno kao jedna od ranjivijih skupina, nisu bili ti koji bi prve uključili klinička ispitivanja, nego smo prvo ispitali ostale pacijente, ali ono budući to nije živo cijepivo, znači primjena nije kontraindicirana, a ono što znamo, da korist cijepiva kod takvih pacijenata bi trebala biti veća. Kasnije ću vam pokazati detaljnije, ali sada će imunokompromitirani biti uključeni u posebne kliničke studije i njihovi ishodi će se dodatno pratiti u epidemiološkim studijama, tako da se nadamo da ćemo vrlo brzo imati i konkretne odgovore o ovome. Ono što očekujemo je da ćemo oko tih imunokompromitiranih imati nešto niži odgovor, ali i svi imunokompromitirani su jako heterogena skupina. Da li se mogu cijepiti trudnice i dojilje? Ponavljam, jedina kontraindikacija za primjenu ovih cijepiva je preosjetljivost na bilo koju od komponenata. Sve ostale podskupine se mogu cijepiti. Tako, znači, ne postoji apsolutna kontraindikacija za primjenu ovih cijepiva u trudnica i dojilja. Međutim, slično kao i za imunokompromitirano, nisu bila uključena u klinička ispitivanja, ali su taj mogući efekt na trudnoću detaljno su ispitana u nekliničkim ispitivanja i iz nekliničkih ispitivanja nemamo nikakvog straha da bi oni mogli uzrokovati nešto trudnicama. Također će trudnice biti sada uključene u klinička ispitivanja i biti će praćena kroz epidemiološke studije. Jedno od pitanja koje ste postavili je koliko jedna bočica Comirnatya sadrži doza. Znači, u trenutku kad je lijek bio odobren 22.12. pisalo je 5, a od 8.1. piše 6. Pa što se tu događa? Znači, lijekovi u tekućem obliku koji se pune u bočice, oni se primjenjuju potrebom štrcaljke igle. I sve te štrcaljke igle nisu jednake i ovisno o štrcaljci igli koju upotrebljavate, možete izvući različite doze. U trenutku samog odobrenja, nositelj odobrenja, znači sami Pfizer, je ispitivao više štrcaljki igli i ono što je bio apsolutno siguran da koju god štrcaljku iglu primijenite, da možete izvući 5 doza, a za neke štrcaljke igle i više doza. I ovo sad, kako se zove promjena, ova izmjena, je specificirala, znači, u kojim slučajima možete izvući 6 doze. Znači, 6 doza se može sigurno izvući samo sa određenim štrcaljkama i iglama. Tako, znači, nema nikakvog straha od 6. Može li se ili ne može 6 doza. Može, sigurno 6 doza. Uz pravu štrcaljku i iglu. Evo nešto o
od čega je obično najviše pitanja, znači oko nuspojava. Ovdje su navedene nuspojave koje su trenutno dokazane za ova dva cjepiva i koje su uvrštene u same informacije o lijeku. Kao što vidite, za sve ima nekakvu učestalost, osim za teške alergijske reakcije, i to je zato što te alergijske reakcije nismo vidjeli u samim kliničkim ispitivanjima. Znači, na ovih 37.000 ispitanika koji su dobili ili Modernu ili Comirnaty, niko nije imao ozbiljne teške alergijske reakcije, i to sada mislim na anafilaksiju. Tek kad je lijek se počelo primjenjivati nakon odobrenja, kada su cijepljene više stotina tisuća pacijenata, onda smo dobili prve reakcije anafilaksije. I znači, u svakom slučaju, anafilaksija je moguća, ali radi se o vrlo, vrlo rijetkoj nuspojavi. Evo, na početku godine i izašao jedan članak koji detaljnije objašnjava zašto imamo anafilaksiju na messenger RNA cijepiva, i velika vjerojatnost je da se radi o jednoj pomoćnoj tvari koja se zove polietilen glikol i koja sadrže sama lipidna ovojnica. Također, na ovom slajdu možete vidjeti kakav je sastav i drugih cijepiva, ovih adenovirusa. Oni nemaju taj PEG, ali imaju polisorbat, s kojim misle da oni koji su dobili nekakvu anafilaktičku reakciju, da je previše sličan da bi sad dobio drugu dozu polisorbatom, ali ono što se svesrdno nadamo, ali nemamo za u ovom trenutku dokaze, da će onda te reakcije možda biti rijeđe kod cijepiva koje nemaju PEG. Ali zato trebamo, znači, dokaze, i u tome nam možete vi pomoći, reći ću vam kasnije kako. Što se tiče prijavljivanja nuspojava, znači nuspojave trebate prijaviti izravno Halmedu i ili HZJZ-u. Ako prijavite Halmedu, mi ćemo kolegama iz HZJZ-a odmah to poslati. Ako kolege iz HZJZ-a dobiju, on će to nam odmah šalju. Što više, onda mi na zajedničkim sastancima i donosimo zajedničku ocjenu. Ja bih samo napomenuti da je jedini dozvoljeni zakonski put izravno prijavljivanje Halmedu i HZJZ. Trenutno se pojavio i e-cijepih, međutim, on je još u testnoj fazi i mi nismo još testirali njega, ali kad on proradi, postoji mogućnost da ćete moći prijavljivati izravno iz vaših korisničkih sučelja, ali on je, što se tiče nuspojava, u vrlo, vrlo ranoj fazi, i u ovom trenutku prijavljujete na način na koji ste do sad navikli, znači Halmedu ili HZJZ-u izravno, mi ćemo razmijeniti informacije i zajedno ocijeniti. Što se tiče prijava iz Republike Hrvatske, kako je trenutno stanje, od jučer, evo novosti iz Halmeda, to objavljujemo, znači svaki dan u 11 sati možete vidjeti koliko je trenutno prijavljeno nuspojava, i današnji broj je 352 nuspojave. Sad bi nešto malo više rekla o studijama koje će se provesti nositelj odobrenja nakon davanja odobrenja. Znači, prva i velika studija, ova koja je u tijeku, znači sama pivotalna studija, to su ove velike studije na osnovu kojih su dobili odobrenje, a onda će slijediti ova klinička ispitivanja u posebnim populacijama koje uključuju imunokompromitirane, trudnice i dojilje. Zatim ćemo imati i klinička ispitivanja interakcija s drugim cjepivima, bilo je posljednjih pitanja vezano za influencu, za cijepljenje sa influencom, eto i te odgovore ćemo uskoro dobiti. I naravno, epidemiološke studije na velikom broju ispitanika, primjena u kliničkoj praksi, i tu imamo veliku izloženost, pa možemo jako brzo vidjeti ove vrlo rijetke nuspojave. Zato su nam jako važne ne samo klinička ispitivanja, nego epidemiološke studije u koje su uključene milijuni ljudi i na kojima je puno lakše uočiti vrlo rijetke nuspojave. Evo jedan busy slide, znači evo samo za primjer studije koje će provesti nositelj odobrenja za Comirnaty Pfizer, koje sve studije mora provesti nakon odobrenja, da bi se ove nekakve nedoumice vrlo, vrlo brzo riješile.
Osim što će sami nositelji odobrenja provesti studije, znači imat ćemo i nezavisne studije koje će organizirati Europska agencija. Znači, Europska agencija od prošle pandemije sa svinjskom gripom razvija europsku infrastrukturu za praćenje cjepiva. Baš da bi se u slučaju nove pandemije što brže moglo doći do odgovora na važna pitanja, pa ću vam to malo kasnije detaljnije pokazati. Oni su već razvili protokole za studije izloženosti cjepovi, učinkovitosti i sigurnosti cjepiva. Tako da bez ikakvog čekanja idemo u prikupljanja rezultata, analizu i konkretne akcije. Osim ove razvoja europske infrastrukture, imamo i rano intenzivno prospektno praćenje kao nadogradnja spontanom prijavljivanju. Koji je problem sa spontanim prijavljivanjem i zašto imamo ovo intenzivno praćenje? Kod spontanog prijavljivanja mi točno ne znamo koliko je ljudi od onih koji su nam prijavili cijepljeno, koliko od onih koji su imali nuspojave su nam i prijavili nuspojavu, tako da imamo puno nepoznanica. Zato smo se odlučili za ovo rano intenzivno prospektivno praćenje, gdje ćemo pozvati sve ljude koji su se cijepili da se uključe u studiju, i onda ćemo imati one koji nisu razvili nuspojavu i one koji su razvili nuspojavu i moćemo izračunati njihovu učestalost, što ne bi mogli na osnovu samog spontanog prijavljivanja. Pa kad nas pitate, ja sam alergičar, koje cjepivo da primim, da li da primim messenger RNA cjepivo koje sadrži u svojoj ovojnici PEG ili adeno cjepivo, ja ću vam moći odgovoriti na temelju prospektivnog praćenja učestalost je takva ili je takva. I vi ćete imati priliku da, da pridonesete ovom znanju, da se uključite u ovu studiju, jer Hrvatska je izabrana za jednu od zemalja u kojoj će se ova studija raditi. I ta studija, nakon ovog prve jednogodišnje studije, će dalje biti upgradirana u zahtjevniju studiju. Kad sam pričala o ovoj nevjerovatnoj strukturi na kojoj je radila Europska agencija zajedno sa drugim dionicima u sustavu, oni su, znači, na ovim bazama koje ste vidite na ekranu, su radili da oni na jednaki način bilježe ishode, da na jednaki način mogu slati podatke, da rade na istim protokolima i onda agregiraju podatke. Zahvaljujući tome, mi možemo raditi sada analize na 138,6 milijuna pacijenata i možemo jako brzo uviditi neke vrlo, vrlo rijetke nuspojave. Sjetite se samo da na anafilaksiju nismo mogli vidjeti ni na onih 37 tisuća. Evo malo detaljnije o ovoj studiji koja će se provoditi u Hrvatskoj. Znači, ugovor sa Europskom agencijom potpisan je 11.12. Mi smo jako brzo poslali, čim je protokol bio spreman, na Središnje etičko povjerenstvo. Oni su to isto iznimno brzo ocijenili. I sada ono što smo morali napraviti, nadograditi naš IT sustav da bi se mogla provoditi studija, sve ide po planu i očekuje se da bi mi među prvima od ovih zemalja koje su uključene mogli krenuti u studiju. I ja bih vas sad lijepo zamolila da se svi uključite u studiju i time nam pomognete da odgovorimo na sva ova važna pitanja. Što ćemo od vas tražiti? Mi ćemo vam poslati inicijalni upitnik gdje ćete morati svoje neke osnovne podatke, vezano tipa dob, spol, konkomitantna terapija, komorbiditeti. I onda ćemo vas pitati nakon 7-30 dana, 3-6 mjeseci, da li ste imali neku nuspojavu. Ako niste imali nikakvu nuspojavu, samo ćete reći ne i to je sad posao. A ako ste imali nuspojavu, onda ćemo vas prebaciti na najnormalnije prijavljivanje nuspojave koje bi učinili i da niste u dio same studije. Znači, pokušali smo organizirati i samu studiju, uzimajući obzir koliko ste vi zaposleni, da stvarno bude nekakav minimalan trud i da dobijemo što više vrijednih podataka. Evo još novosti iz
Halmeda. Znači, evo, baš danas smo pustili novu web aplikaciju koja je poboljšana na način da vama olakšava prijavu i nama obradu. Jedan od važnih noviteta vezano baš sad za COVID cjepiva je što će vas podsjetiti da morate prijaviti serijski broj cjepiva koji nam je u ovom slučaju iznimno važan. I možete napisati ne znam serijski broj ili imam, ili napišete serijski broj i onda nećemo doći u situaciju da kada nuspojava dođe u Halmed da vas moramo pitati imate li serijski broj i znači evo manje ćemo vas gnjaviti ako budete koristili ovu novu web aplikaciju. Pa evo jedan pogled u blisku budućnost. Ja sam detaljno opisala sve što znamo o messenger RNA cjepivima. A ono što očekujemo već ovaj tjedan, odobrenje prvog vektorskog cjepiva od AstraZeneca i onda nedugo nakon toga očekujemo odobrenje i cjepiva od Janssena koji će biti prvo cjepivo koje se primjenjuje u jednoj dozi. I sad nekakav pregled cjepiva koji su odobreni u svijetu, ali i koji su tek u razvoju. Evo, brojke su zaista impresivne, 292 cjepiva u nekom fazi razvoja i čak 70 cjepiva u nekoj od kliničkog ispitivanja. Zaista impresivne brojke. Ono što vidite da su, znači, se koriste različite vrste cjepiva. Evo, prvi su došli nekako u razvoju messenger RNA i ova vektorska. I to bi bilo sve od mene i prepuštam vam sljedećem predavaču. Evo, hvala lijepa magistra Mirošević Skvrce na ovom zanimljivom predavanju iz područja regulatornih poslova i farmakovigilancije. Sada bih zamolila primarijusa Kajića da nam održi svoje predavanje o epidemiološkoj perspektivi. Evo, izvolite. Dobar dan. Evo, dio ovog mog predavanja je već čuo dio ljudi koji je na ranijim webinarima bio, ali ipak ima nešto novog, pa neće baš biti sve dosadno skroz. Ovo je jako zgodno za pokazati kad se govori o epidemiologiji i zaraznim bolesti, ovaj vogralikov lanac koji prikazuje koje sve uvjete moraju biti ispunjeni da bi uopće došlo do širenja infekcije neke s jedne osobe na drugu, ali također gledano na razini kolektiva to pokazuje koji su uvjeti potrebni da bi se održavala nekakva epidemija. Jer ako se neki od ovih uvjetno rečeno karika lanca prekine, onda se ne može više širiti infekcija s čovjeka na čovjeka i prekida se epidemija. Oni su tu nabrojani, mora postojati, znači, izvor infekcije, mora postojati put prijenosa, ulazna vrata, količina uzročnika mora biti adekvatna i njegova virulencija, naravno, i domaćini moraju biti osjetljivi. Tu je prikazano na koje se sve načine može, na koje od tih karika utjecati. Na primjeru COVID-a, to su vam svi već poznati mjere koje se provode zadnjih 11 mjeseci, od epidemioloških mjera poput korištenja osobne zaštite, izolacije oboljelih, karantena, nalaženje karantena kontakata, dezinfekcija. Ali plus tu su još mjere naravno u zajednici poput ograničavanja broja ljudi, da što manje ljudi bude na okupu, zatvaranje nekih aktivnosti. Najnovija koja nam se ukazala evo pred mjesec dana je cijepljenje koje utječe izravno na osjetljivost domaćina. Što se tiče osjetljivosti domaćina, odnosno cijepljenja, imamo i individualni aspekt cijepljenja kao zaštita pojedinca koji je cijepljen i kolektivni aspekt cijepljenja. Što se individualne zaštite tiče, treba biti jasno da je 100% zaštite
cijepljenjem nema za ni jednu bolest, kao što niti praktički niti preboljenje ne može biti 100% zaštita od ponovnog oboljevanja, jer uvijek postoje neki ekstremi. I treba znati, razumjeti pojmove koji se koriste tu, to je djelotvornost cijepiva, to je smanjenje rizika od bolesti cijepljenjem u kliničkim ispitivanjima, koje ćete poslije vidjeti u detalje koliko je, preko 90% je kod ova dva messenger RNA cijepiva koja su kod nas odobrena. A učinkovitost cijepiva je smanjenje rizika koje se postiže cijepljenjem od bolesti u populaciji nakon odobrenja, kada se rutinski cijepiva primjenjuju, koja može biti viša ili niža od ove kliničke djelotvornosti. Recimo, niža može biti zato što se ne pridržavaju svi točno sheme cijepljenja, pravih razmaka, ali neko propusti drugu ili treću dozu kod nekih cijepiva, bude niža zato što se cijepe u populaciji ljudi koji imaju slabiji imunološki odgovor na cijepiva, a koji su bili isključeni iz kliničkih studija. A s druge strane, može biti i viša, kao na primjer, ako prirodni kontakt nakon cijepljenja sa uzročnikom posluži kao booster, ili u slučajima kada se postigne eliminacija bolesti, recimo, evo primjera ospica. Imamo 95% otprilike djece cijepljena, a niko nema ospice. Znači da je učinkovitost cijepiva preko 100%, jer ni cijepljeni ni necijepljeni ne oboljevaju. A što se tiče kolektivnog imuniteta, tu smo već sad to malo dotakli s ovim primjerom ospica, to vam je nešto što je prilično logična stvar. Ako su svi u populaciji imuni, neće biti prijenosa infekcije s čovjeka na čovjeka. Ako ih je više imuno, bit će manje prijenosa nego kada je manje imunih, pa će biti visok prijenos. I vrlo često spominje taj kolektivni imunitet kao nešto čemu stremimo da bi se zaustavila epidemija. A taj kolektivni imunitet se obično izražava u postotku stanovništva koje treba biti imun da se epidemija zaustavi ili da se ne može pokrenuti ako neko uđe u populaciju koja je zdrava. I taj postotak koji je potrebno postići imunih u populaciji da se zaustavi epidemija ili spriječi uopće nastanak, ovisi o zaraznosti. O zaraznosti infekcije i to takozvanom bazičnom reproduktivnom broju koji je u slučaju COVID-a oko 3 do 3,5 čak, i na temelju njega se izračuna, ne znam koliko se vidi na ovim slajdovima, koliki posto populacije treba biti imun. I s obzirom da je bazični reproduktivni broj oko 3, računa se da oko 67% populacije treba biti imuno da se epidemija zaustavi i cirkulacija virusa u stanovništvu da se zaustavi. To ne znači 67% cijepnih obuhvata, zato jer u ovih 67% imunih ulaze i oni koji su imuni zbog preboljenja, tako da bi mogao obuhvat i sa nižim eventualno se postići taj kolektivni imunitet u teoriji. A s druge strane, kad bi ovisio isključivo o cijepljenju bez prirodnog preboljenja, onda bi morao biti viši od 67%, jer što već ranije spomenuto, cijepivo nije 100% zaštitno. Ali ima tu još problema. To je sve teoretski i odnose na bolesti kod kojih preboljenje doživotan imunitet ostavlja, kod kojih je cijepivo vrlo visoko, učinkovito i dugotrajno, a to su sve za sada još uvijek kod COVID-a nepoznanice. I ova tablica samo pokazuje otprilike ovisnosti o tome koliki je taj reproduktivni indeks, koliko je posto stanovništva potrebno da bude imuno, da ne bude epidemije. Treba razlikovati jako dobro taj bazični reproduktivni indeks R0 koji je prikazan u ovoj tablici i koji je oko 3 za COVID od ovog efektivnog koji se svako malo spominje u medijima. Ovaj efektivni reproduktivni indeks
koji govorimo, mi bi da bude manji od 1, jer onda se smanji broj oboljelih, jer ako je veći od 1, raste broj oboljelih, pa što je više veći od 1, to brže raste broj oboljelih. To nije pokretač epidemije, to je zapravo posljedica mjera. Pokretač epidemije je ovaj bazični reproduktivni indeks koji govori koliko je stvarno bez ikakvih mjera bolest neka zarazna. I sada, je li moguće postići cijepljenjem tu razinu kolektivnog imuniteta da se ostavi bolest? Teoretski je. Samo imamo neki problema i tu i neki nepoznanca. Jedan veliki problem je što imamo veliki takozvani džep necijepljenih, neimunih. Zbog toga što cjepiva za sada nijedno nije registrirano za djecu mlađe od 16 godina. To je veliki bazen osoba koje će biti neimune, osjetljive, u kojima može cirkulirati infekcija i mogu ju povremeno prenositi na druge koji se inače mogu cijepiti, ali ili nisu razvili zaštitu nakon cijepljenja, ili su izgubili, ili se ne smiju cijepiti iz nekog razloga. Druga jedna je pak nepoznanica, mogu li cijepljeni koji su preboljeli prenositi infekciju, to još uvijek ne znamo sa sigurnošću, niti trajanje zaštite kod cijepljenih i kod necijepljenih. I onda još najnovije nepoznanice s novim varijantama virusa koji su puni mediji, ne znamo niti za sve sa sigurnošću još da li preboljenje štiti od njih, jer postoje neke naznake da preboljenje COVID-a ne štiti nužno od varijanti iz Brazila i iz Južnoafričke republike. Također, izgleda da cijepiva štite od ovih varijanti za sada, ali pitanje do kad će? Kad će se neka nova varijanta pojaviti od koje i ne štite? Ali ipak, unatoč svim tim nepoznanicama, da čovjek baš ne zgubi nadu zbog nepoznanica, treba znati da ipak svaka cijepljena osoba ima za sebe korist od cijepljenja. I smanjit će mu se rizik, ako niš drugo, od težih oblika bolesti za više od 90%. I koliko god da se posto osoba cijepi, da mi ne postignemo taj famozni 70% koji se previše često spominje kao da je nekakav u kamenu zapisan broj što nije, ako se i ne postigne to, mada samo 20% osoba cijepi, smanjit će se brzina prijenosa infekcije u populaciji. Evo, to je što se tiče koristi od cijepljenja, a sada rizici od cijepljenja i da li onda ti rizici opravdavaju cijepljenje ili opravdavaju imanje dvojbi oko cijepljenja, o tome bi samo još ukratko par slajdova. Nuspojave oba cijepiva, i Pfizerovog i Moderninog, su vrlo, vrlo slične, praktički identične. Najčešće se javljaju one uobičajene koje se javljaju na sva cijepiva, to su glavobolja, artralgije, mialgije, bol na mjestu primjene, injekcije, zimica, umor i sl. Često se mogu javiti i mučnina, lokalno na mjestu primjene crvenilo, bol ili oteklina. Mogu se javiti i limfadenopatije, i mi imamo i prijava limfadenopatije, ali to se isto zapravo može kod svakog cijepljenja javljati, lokalna limfadenopatija u pazuhu one ruke s one strane gdje je cijepivo primijenjeno. A može se javiti kod oba ova cijepiva i periferna paraliza ličnog živca, znači Bellova paraliza, i stavljeno je i anafilaksija, odnosno preosjetljivost u nuspojave kao nepoznate učestalosti, jer se je vidjelo nakon početka primjene da ima anafilaktičkih reakcija kod osoba koje se cijepe, a Bellova paraliza je stavljena u popis nuspojava zbog toga što je recimo 4 ispitanika u kliničkoj studiji Pfizerovog cijepiva, na njih 20.000 što su primili cijepivo razvilo Bellovu paralizu, a od onih 20.000 koji su primili placebo nije bilo Bellove paralize. A kada se učestalost nuspojava cijepiva usporedi sa učestalošću simptoma i razloga za hospitalizaciju i u krajnjoj liniji smrti
i stavljena zahtjeva potrebe za respiratorom kod necijepljenih, pa se to stavi nekakav odnos, kao što je vidljivo u ovoj tablici, čak i da 5% necijepljenih oboli, puno su prihvatljiviji nuspojave cijepljenja na istom broju ljudi nego li komplikacije bolesti na tom istom broju ljudi ako se ne cijepe. A kad bi 50% od tih necijepljenih oboljilo, što je dugoročno gledano sasvim realno, neusporedivo je uopće. Nema smisla uopće uspoređivati komplikacije od cijepljenja sa komplikacijama bolesti. A evo, što se tiče nuspojava u Hrvatskoj, evo ja imam malo manje nego magistra Mirošević, zato jer su moji podaci od ranog jutra. A kao što vidite, mi smo cijepili do sada skoro 71.000 doza je primijenjeno. Od toga 68.500 Pfizerova cijepiva, 2.300 Moderna cijepiva. Zaprimljeno je po ovom momka, imam 238 prijava. Većina naravno na Pfizerova cijepiva jer je puno više i primijenjeno i ranije se počelo koristiti. Među njima je 21 alergijska reakcija koje su zahtijevali primjenu ili antihistaminika ili kortikosteroida, a dvije alergijske reakcije su zahtijevali primjenu adrenalina i imali smo 5 prijava belove paralize. Ove ostale sve su one uobičajene koje se odnose na lokalnu reakciju, mučnini glavu, bolje limfadenopatiju, palpitacije, hipertenzije, artralgije, mijalgije. Također imamo i 3 prijave neželjenog događaja nakon cijepljenja, smrti nakon cijepljenja. To posebno ovdje sad ističem jer je nedavno bilo po medijima o tome kako su Norvežani objavili da su imali na 40 nešto tisuća ljudi, 20 i nešto starijih teško bolesnih osoba da su umrle. Ove 3 osobe koje su do sada prijavljene kao neželjeni događaj nakon cijepljenja su se dogodile u 3 žene, 2 su 82 godine starosti, jedna je umrla dan nakon cijepljenja sa srčanom insuficijencijom, uzrok smrti je naveden, srčana insuficijencija je navedena kao uzrok smrti, a uzrokovana hipertrofijom i fibrozom srčanom. Druga žena je umrla 13 dana nakon cijepljenja, uzrok smrti je bio kardijalni arest, ta je žena imala i COVID, hospitalizirana je bila zbog COVID-a. I treća prijava smrti nakon cijepljenja je 96-godišnje žene koja je umrla na dan cijepljenja. Kao uzrok smrti je navedeno službeno kardiomiopatija zbog hipertoničnog srca. Naravno da svaka smrt koja je vremenski nakon cijepljenja zvuči dramatično, čovjek se zabrine i želi znati više. Ali ono što je važno, mi recimo kao epidemiolozi želimo znati koliko je to u odnosu na očekivana umiranja u populaciji po nekakvim osobinama stanovništva ili po dobnim skupinama ili spolu ili nekoj drugoj osobini. Pa sam pogledao koliko ljudi umire u dobi od 80 i više u Hrvatskoj. U Hrvatskoj dnevno umre u prosjeku oko 70 osoba te dobi. Godišnje umire oko 26.000 osoba u dobi 80+. To je oko 12% ukupno stanovništva te dobne skupine što mi imamo u Hrvatskoj. Do 21. siječnja imam podatke po dobnim skupinama za cijepljene osobe, to je znači bilo kad pred 5 dana, do tada je cijepljeno 10.400 osoba starijih od 80 godina. To znači da od tih cijepljenih 10.440 osoba starijih od 80 će kroz godinu dana umrijeti 1.200 njih potpuno neovisno o cijepljenju, što znači svaki dan po troje. To znači da je već na dan cijepljenja njih troje umrlo, dan nakon cijepljenja troje, 2 dana nakon cijepljenja i tako dalje, svaki dan. Tako da ovakvi nekakvi anegdotalni izvještaji o
neželjenim događajima koji se dogode nakon cijepljenja ne mogu, ne bi smjeli odmah pobuđivati zaključke o nekakvoj povezanosti. Ali naravno, nismo mi zaključili da ove smrti kod ove tri žene nisu povezane s cijepljenjem samo zato što se očekuje tako i tako još i više umrlih u toj dobi, nego na temelju nalaza obdukcije, nalaza mrtvozornika i na temelju medicinske dokumentacije. Inače, smrt nakon cijepljenja može nastupiti, to se zna, ali to je jako, jako malo stanja koje mogu izazvati smrt. Smrt nakon cijepljenja može nastati ili zbog anafilaktičkog šoka, ili zbog viscerotropne bolesti nakon cijepljenja protiv žute groznice, koja je izuzetno rijetka. I anafilaktički šok je naravno izuzetno rijedak, a i smrtnost od anafilaktičkog šoka je relativno niska. Može nastati kao komplikacija živi cijepiva ako se primijene kod imunokompromitiranih osoba, pogotovo oralni polio koje više mi ne koristimo i ono živo cijepivo protiv velikih boginja koje se koristilo do 70. godina. Naravno, ozljeda pri padu može uzrokovati smrt i greška pri cijepljenju, da ako se umjesto cijepiva ili umjesto otapila za rekonstrukciju cijepiva neki lijek upotrijebi koji može izazvati smrt. Ništa od toga ne može izazvati naglu srčanu smrt bez nekakvih prethodnih, bez nekakve prethodne najave, bez nekakvih znakova bolesti. I još samo da se osvrnem na kontraindikacije i mjere opreza. Ima jedna nelogičnost, odnosno kontradiktornost, moglo bi se reći, sažetku opisa svojstava lijeka. U poglavlju kontraindikacije piše preosjetljivost na djelatnu tvar ili neku od pomoćnih tvari je kontraindikacija, točka. A onda ima poglavlje 4.3 gdje kaže, a zove se mjere opreza, da drugu dozu cijepiva se ne smije dati onima koji su imali anafilaktičku reakciju na prvu dozu cijepiva. Meni su te dve rečenice kontradiktorne, jer preosjetljivost na djelatnu tvar ne mora nužno biti anafilaktička reakcija. A kasnije vele anafilaktička reakcija da je kontraindikacija. S druge strane, šta sa ako neko razvije trombocitopeniju nakon cijepljenja ili serumsku bolest, ja ni takvu osobu ne bi cijepio, makar to nije anafilaktička reakcija. A ako bismo htjeli samo se držati anafilaktičke reakcije kao kontraindikacije za daljnje cijepljenje, nije to baš tako jednostavno. Jer nije svaka anafilaktička reakcija šok. Anafilaktička reakcija može imati relativno blage simptome, pogotovo ako se na vrijeme primijeni terapija, pa se nikad ne razviju teške simptome, nikad se ne razvije životno ugrožavajući pad tlaka ili konstrikcija dišnih puta. Može se manifestirati kao osip, svrbež, crvenilo ili bljedilo čak kože, može biti nizak tlak i ubrzan puls bez neke dramatične hipotenzije, može biti gastrointestinalni simptomi, mučnija, grčevi, trbuh, povraćanje, proljev. Ne mora se čovjek gušiti, može imati počet kašljati, imati promuklost, začepljen nos. Tako da je to nešto što je vrlo teško procijeniti na da li je osoba koja je imala neku reakciju doista prava anafilaktička reakcija i da li je ta prava anafilaktička reakcija kontraindikacija za daljnje cijepljenje ili ako i nije prava anafilaktička reakcija, da li je to kontraindikacija za daljnje cijepljenje. S obzirom da to nije tako jednostavno, postoje preporuke. I dobro ih se držati. Evo, preporuke američkog CDC-a kaže da su kontraindikacije za cijepljenje i sa Pfizerovim i modernim cijepivom teška alergijska reakcija nakon prethodne doze, na primjer anafilaktička, neposredna alergijska reakcija bilo koje ozbiljnosti na prethodnu dozu mRNA i neposredna alergijska reakcija bilo koje ozbiljnosti na polisorbat ili polietilen glikol koji je sastojak cijepiva. Dok s druge strane, Strategic Advisory Group of Experts od Svjetske zdravstvene kaže da je kontraindikacija samo teška alergijska reakcija na neku od komponenti cijepiva ili na prethodnu dozu. Tako da slažu se jedni i drugi da su neposredne reakcije preosjetljivosti tipa 1, koji su posredovani imunoglobulinima i kontraindikacija, ali se razlikuju u tome jesu li blage kontraindikacija i teške također ili samo teške.
To je nešto o čemu još možemo dosta raspravljati, jer ja sam gotov. Hvala na pažnji. Hvala lijepa primarijusu Kajiću u epidemiološkoj zanimljivoj perspektivi, gdje smo čuli jako puno zanimljivih informacija. A sada bih molila profesora Tešovića da nam kaže malo više o kliničkoj infektološkoj perspektivi. Volite. Dobro večer svima. Ja na sreću dolazim posljednjim. Puno toga što sam ja kanio reći je već izrečeno u prethodnim predavanjima. Ovo je dakle jedan moj subjektivni pogled na to što mislim da je bitno. Naime, ja ću dosta govoriti o rezultatima prelicencijskih studija triju cjepiva koje su ovog trenutka dostupne, odnosno uskoro će postati dostupne i za našu populaciju. Ovo je kratki pregled moga predavanja. Dakle, na početku sasvim nešto kratko o tome kako su se razvijala cjepiva protiv SARS-CoV-2, odnosno protiv COVID-a. Zatim, nakon toga, koja je aktualna situacija što se tiče cjepiva. Posebno ću se osvrnuti na ona cjepiva koja već jesu u hrvatskoj populaciji, odnosno koja se očekuje da će uskoro doći. Dakle, to su messenger RNK i vektorska cjepiva. A neke nedoumice, neodgovorena pitanja, samo ću natuknuti na kraju ovoga izlaganja. Biće prilike, naravno, da o tome raspravljamo nakon kraja mog predavanja. Dakle, sve je zapravo započelo u siječnju 2020. godine, prije otprilike godinu dana, nakon što je virus koji je izoliran, odnosno dokazan u Kini, sekvenciran i na taj način se omogućila, dakle, ona osnovna baza za razvoj bilo kojeg drugog cjepiva i onda je u razdoblju od sljedećih 11 mjeseci se na jedan ubrzani način, zbog toga to neke brine, zbog toga to neke čudi, međutim, pri tome treba imati na umu da nikada nije angažirana tolika množina niti znanstvenih kapaciteta, niti materijalnih sredstava, da nikada zapravo farmaceutske kuće, odnosno farmaceutske industrije, nisu kao ovaj puta bile materijalno suportirane da u što kraćem vremenu razviju cjepiva kako bi se zapravo pošast COVID-19 zaustavila. Prema tome, to je osnovni razlog, s jedne strane, napredak u medicinskoj tehnologiji koji se dogodio zadnjih desetak ili malo više godina, a s druge strane, angažiranje ogromne količine materijalnih sredstava koji su sada po prvi puta u farmaceutske tvrtke koje su se odlučile, odnosno prijavile za proizvodnju cjepiva, upumpale, da tako kažem, vlade nekih bogatih zemalja. Zato je, dakle, u ovih 10-11 mjeseci se razvilo nešto što se u najboljem slučaju prije toga događalo unutar 3-4 godine, dakle, od sekvenciranja virusa pa do licenciranja prvih cjepiva. Što se tiče cjepiva, ona su razvijena na brojnim platformama, odnosno razvijaju se na brojnim platformama. Ona cjepiva koja su najzastupljenija, odnosno koja su ovoga trenutka ušla u kliničku uporabu, to su RNK cjepiva i virusna vektorska cjepiva. Također u kliničkoj upotrebi jesu inaktivirana cjepiva, dok se druga cjepiva, kao što su recimo pojedinična, kao što su živa atenuirana ili DNK cjepiva, tek očekuju, odnosno tek će se razviti i tek će biti primjenjiva u kliničkoj praksi možda za koli mjesec. E sad, ovo je zapravo jedna ilustracija koliko se ozbiljno u tom kratkom vremenu pristupilo problemu. Dakle, pogledajte, tu se vidi koliko je zapravo od samoga početka veliki broj dobrovoljaca uključen u kliničke studije raznih faza prije nego što su, dakle, neka od cjepiva konačno bila licencirana. Ovoga trenutka u razvoju je u raznim fazama razvoja, dakle, od virusnih vektorskih preko messenger RNK, DNK cjepiva, proteinskih, podjediničnih, inaktiviranih i svih drugih cjepiva, preko 290 cjepiva, od kojih je njih 15-ak ovoga trenutka u fazi 2, odnosno u fazi 3 razvoja, a što se tiče cjepiva koja su ovoga časa dostupna na tržištu razvijenih zemalja, odnosno zapadnih zemalja,
To su dakle dva messenger RNK cjepiva, Pfizer-BioNTech-ovo i Modernino, i cjepivo za koje očekujemo da će kroz nekoliko dana biti odobreno za uporabu u Europskoj uniji, to je dakle vektorsko cjepivo AstraZeneca. Naravno, kao što znate, postoje i vektorska cjepiva koja se ne proizvode u zapadnim zemljama, mislim tu prvenstveno na Sputnik kojega proizvodi Ruska federacija i na inaktivirano cjepivo koje proizvode Kinezi, a koje se čak i u nekim europskim zemljama koje nisu članovi Europske unije ovoga časa koriste. Dakle, što se tiče sada sljedeće točke moga predavanja, fokusirat ću se dakle na ova cjepiva koja jesu, odnosno koja uskoro očekujemo u našoj populaciji, i fokusirat ću se zapravo na podatke iz prekliničkih studija, odnosno prelicencijskih studija, koje su i omogućile licenciranje, odnosno registraciju Pfizerovog i Moderninog cjepiva, a nadamo se uskoro i registraciju cjepiva kojega proizvodi AstraZeneca. Kao što je u svom prvom izlaganju rekla doktorica Mirošević, dakle, ovo su podaci za treću fazu istraživanja BioNTech-ovog, odnosno Pfizerovog cjepiva, dakle, 40 ili oko 40 tisuća vrlo pažljivo biranih osoba koje su ušle u ovu treću fazu kliničkog ispitivanja, otprilike polovica njih koji su dobili cjepivo, otprilike polovica koji su dobili placebo. Kao što vidite, dakle, vodilo se računa i o spolnoj i o dobnoj strukturi i o rasnoj pripadnosti, ne bi li se zapravo dobili što je moguće kvalitetniji podaci koji bi pokazali s jedne strane učinkovitost, a s druge strane sigurnost ovoga cjepiva. I učinkovitost je, kao što vidite, i što se tiče simptomatske i što se tiče bilo kakve infekcije SARS-CoV-2, dakle simptomatske i asimptomatske, jasno dokazana, i ona se za Pfizerovo cjepivo kreće oko impresivnih 95%. Dakle, jedna, dozvolite, kratka digresija. Da li je to puno, da li je 70% za neka cjepiva malo u odnosu na ovih 95? Dakle, svakako treba imati na umu da je nekakva presječna učinkovitost, odnosno djelotvornost cjepiva protiv pandemijske, odnosno sezonske gripe oko 43%, da je za najbolje, uvjetno rečeno, virusno atenuirano cjepivo, to je cjepivo protiv vodenih, koje je sa 92%, a prema tome mislim da u usporedbi sa te dvije brojke ni 70 nije loše, a 94, odnosno 95 je sasvim sigurno jako dobro. Ono što je pokazala, dakle, ova treća faza prelicencijskog ispitivanja Pfizerovog cjepiva, što mislim da je također iznimno važno i zapravo daje jednu dodatnu snagu dokaza da je Pfizerovo cjepivo, barem što se djelotvornosti tiče, odlično, to je da bitnih razlika u djelotvornosti cjepiva nema, niti u podanalizama što se tiče različitih dobnih skupina, što se tiče spola i što se tiče rasne pripadnosti. Prema tome, generalni zaključak bi bio, kome god date Pfizerovo cjepivo, očekuje se da će ono biti klinički djelotvorno. Još jedna stvar koja je vrlo važna, koja se zapravo sada, pogotovo kako se javlja problem sa dobavom cjepiva, odnosno sa usporenjem u dolasku cjepiva u našu populaciju, postavlja, to je da li je jedna doza dovoljna, odnosno da li je jedna doza zaštitna, da li je nužno da se daju dvije doze. Naravno da će zaštitnost koja je otprilike slična djelotvornosti u prelicencijskim studijama, dakle 94-95, biti postignuta dva tjedna nakon davanja druge doze. Međutim, ovi podaci jasno pokazuju da je djelotvornost nakon prve doze, a prije primitka, odnosno tjedan dana prije primitka druge doze, najmanje 52%. Prema tome možemo zaključiti da već jedna doza može zaštititi čovjeka, i uostalom na ovom grafikonu se zapravo vrlo lijepo vidi kako se ove dvije krivulje razilaze tamo negdje 12. dan nakon što ste primili prvu dozu cjepiva, mRNA cjepiva koje proizvodi Pfizer u BioNTech. E sada, što se tiče nuspojava, nema nikakve dvojbe da je ovo cjepivo
generalno nešto reaktogenije nego recimo cjepivo protiv sezonske influence. Međutim, kad vidite i nakon prve i nakon druge doze, većina tih cjepiva, to je ovo svjetlo, većina tih nuspojava lokalne su na lijevoj strani slajda, sustavne su na desnoj strani slajda. Svjetlo zeleno predstavlja dakle blage, svjetlo plavo predstavlja srednje teške, odnosno umjerene nuspojave, a teže nuspojave su označene s narančastom bojem. Dakle, vidite da su te nuspojave u odnosu, dakle, prvi stupac su oni koji su dobili cjepivo, drugi stupac su oni koji su dobili placebo. Naravno da postoji razlika između prvog i drugog stupca, međutim, ono što je bitno to je da su sve te nuspojave ili gotovo sve te nuspojave, kako lokalne, tako i sistemne, zapravo unutar kategorije blagih i umjereno izraženih nuspojava. Drugo cjepivo koje je na hrvatskom tržištu, koje se počelo primjenjivati, je Modernino cjepivo, dakle cjepivo koje je gotovo i identično, pomoćne tvari su donekle drugačije, ali zapravo je ideja, način razvoja cjepiva identična kao i kod Pfizerovog cjepiva, vrlo pažljivo birana, također i pažljivo strukturirana populacija na kojoj je provedena treća faza, dakle nekih 30.000 dobrovoljaca od kojih je pola cijepljeno cjepivom, pola placebom. Kao što vidite, ponovno se vodilo računa ne samo o rasnoj i dobnoj strukturi, nego i o tome da je oko 20% onih koji su cijepljeni jesu bili djelatnici u zdravstvu, da je oko 5% njih bilo oni koji rade u ugostiteljstvu i hotelijerstvu. Dakle, vodilo se računa i prilično o dobnoj distribuciji, te su tako rezultati koje pruža ovo istraživanje, odnosno ova treća faza predlicencijske studije, doista relevantni. Najvažnije od svega, barem kada govorimo o učinkovitosti, su podaci, dakle da je učinkovitost otprilike na razini one koja je zabilježena i za Pfizerovo cjepivo i da se ona ne razlikuje bitno, ona je nešto niža za osobe starije od 65 godina, ali je i tu blizu 90%. U donjem dijelu ovoga slajda se vidi zapravo nešto što je najbitnije i što je zapravo akcent za svako virusno cjepivo, pa tako i za messenger RNA cjepiva, a to je da to cjepivo sasvim sigurno prevenira smrt. Odnosno da prevenira teški klinički oblik bolesti, odnosno razvoj kritičnog oblika bolesti, jer kao što vidite, svi oni koji su razvili nakon cijepljenja teški oblik infekcije SARS-CoV-2, odnosno teški oblik COVID-a, pripadali su među one koji nisu primili cjepivo, nego su primili placebo. Kad se gleda otprilike komparacija nuspojava, onda se vidi zapravo da i u jednoj i drugoj skupini nema nekih bitnih razlika. Međutim, ono što svakako treba istaknuti, to je da ogromna većina ovih nuspojava pripada zapravo blagim, isto kao i kod Pfizerova cjepiva, dakle blagim i umjerenim nuspojavama, dok su teške nuspojave zapravo vrlo, vrlo rijetke. I na kraju, nešto malo o cjepivu kojega tek očekujemo. Dakle, to je cjepivo kojega proizvodi AstraZeneca, kojega je razvio sveučilište u Oxfordu. Ovo su dakle sumarne karakteristike dobrovoljaca koji su ušli u razne faze predlicencijskog ispitivanja, faza 2, faza 3. Moram priznati da su podaci, odnosno ne priznati, jer nisam baš ništa ja počinio, nego moram istaknuti da su brojke puno čišće, ja bih tako rekao, i za Pfizerovo i za Modernino cjepivo. Dakle, ovdje su malo pomiješane faze ispit prelicencijskih studija i zbog toga jesu ponekada i u nekim segmentima izvor možda nedoumica ili pokušaja zapravo nekih misinterpretacija podataka koji su u ovoj zapravo radu prikazani. No, ono što je svakako najvažnije, dakle s jedne strane je važna djelotvornost, a s druge strane je važna reaktogenost, odnosno nuspojave, dakle nema nikakve sumnje da su te brojke na strani Pfizerova i Modernina cjepiva, dakle da je ovdje da je ovdje djelotvornost nešto niža, da se ona kreće u rasponu od 60 do 90% i da je prosječna, dakle, za sve
načine na koje su cjepiva i za sve doze na koje su cjepiva aplicirana, dakle oko 70%, a u donjem dijelu, možda ovo nije baš najpregledniji slajd, ja nemam mogućnosti da vam pokazujem neke od ovih postotaka, vidite da je preventabilnost bilo kakvog oblika detekcije genskog materijala virusa na sluznici cijepljenoga oko 56%. Dakle, na lijevoj gornjem dijelu slajda ponovno su istaknuti ovi podaci o djelotvornosti, koja se, dakle, ovisno o tome koje su doze korištene, dakle, da li je korištena niža doza ili standardna doza, odnosno njihove kombinacije, kreću u rasponu od 60 do 90%, dakle, presječna je oko 70%. Međutim, u desnom dijelu slajda je također istaknuto ono što je najbitnije, a to je da ovo cjepivo, baš kao i prethodna dva, prevenira teški oblik bolesti, prevenira potrebu za hospitalizacijom, prevenira, dakle, kritični oblik bolesti, odnosno smrtni ishod. Što se tiče nuspojava, dakle, one su se javile u 4, odnosno 13% cijepljenih. Najveći broj prijavljenih nuspojava su lokalne nuspojave, kao što su, dakle, osjetljivost na mjestu aplikacije, zatim sistemne nuspojave, kao što je povišena tjelesna temperatura, kao što je osjećaj opće slabosti, malaksalost, a u 20%, kao što vidite, je bila i mučnina. Otprilike, dakle, su nuspojave one iste kakve se viđaju i kod prethodna dva cjepiva, iako je vektorsko cjepivo, naravno, bitno različito cjepivo u odnosu na mRNA cjepiva. Ono što hoću ovdje još samo pri kraju, ovo je zapravo moj zadnji slajd, reći, to je da se uz ovo cjepivo vežu i dva, odnosno uz, bolje rečeno, prelicencijske studije o ovome cjepivu vežu dva slučaja jedne teške nuspojave, to je transverzalni mijelitis. Dakle, treba reći da se jedna od ovih nuspojava javila u ispitanika koji je primio cjepivo, a druga u ispitanika koji je primio placebo, pri čemu ovo placebo treba shvatiti ovako uvjetno, s obzirom da je ovo jedine su prelicencijske studije u kojima se nije koristio pravi placebo, već se koristilo jedno drugo cjepivo, a to je 4-valentno cjepivo protiv meningokoka. Dakle, jedan transverzalni među onima koji su dobili cjepivo protiv COVID-a, jedno među onima koji su dobili cjepivo protiv meningokoka. Transverzalni mijelitis je iznimno rijetka, ali opisana nuspojava nakon meningokoknog cjepiva, a ovaj drugi slučaj koji je, dakle, se pojavio kod cijepljenika koji je dobio cjepivo protiv SARS-a, radi se zapravo o ranije nedijagnosticiranom bolesniku sa multiplom sklerozom. I na kraju, dakle, ostaju ta, recimo, neodgovorena pitanja koja su već neki spomenuli, odnosno koji su moji prethodnici neka i spomenuli i na njih odgovorili, a sva ostala koja nismo ostaju za vaša pitanja, odnosno za diskusiju. Evo, hvala vam lijepo. Evo, hvala profesoru Tešoviću na ovim zanimljivim informacijama i zanimljivim interpretacijama kliničkih studija. A sada prelazimo na drugi dio ovog webinara koji je usmjeren upravo na odgovore na vaša pitanja. Probat ćemo od naših stručnjaka dobiti odgovore na većinu pitanja koja ste postavili, a kojih smo zaprimili izrazito veliki broj. Pa preostala pitanja na koja ne stignemo danas odgovoriti, možete odgovore potražiti na našim internetskoj stranici www.budiprimjer.hr. Pa stoga krenimo. Jedno od pitanja je bilo hoćemo li se cijepiti svake godine. Primarius Kajić, što vi mislite? Hoćemo li se cijepiti svake godine? Hvala na pitanju. Ne znam. Ne znam. Vjerojatno bi cjepivo moglo pružati zaštitu dugotrajnu. Još se uvijek to ne zna. Ima onih nekih radova koji pokazuju da otkad se prate
cijepljene osobe da ne pada znatno razina protutijela, ali to nije izravni pokazatelj zaštite, tako da nema druga nego čekati dok ne vidimo. U redu, znači još uvijek zapravo nismo sigurni hoće li u idućoj sezoni biti potrebna revakcinacija za one osobe koje su primile obje doze. Nismo. A sad sljedeće pitanje je koliko dugo cijepivo štiti od zaraze i s njim povezano koliko je zaštitni titar antitijela kod osoba koje su preboljele, dakle, COVID infekciju. Tako da bi mogli, možda profesor Tešović, vi odgovoriti na to pitanje. Niko ne može točno odgovoriti na to pitanje, ali ako gledate da oni koji su preboljeli prirodnu infekciju, to su rezultati recimo jednog prilično velikog istraživanja provedenog na zdravstvenim djelatnicima u Engleskoj, a nisu, dakle, u 31. tjednu praćenja imali simptomatsku reinfekciju. Dakle, i oni koji su se reinficirali, a takvih je bilo dvoje od nekoliko tisuća praćenih, su imali asimptomatsku infekciju. Dakle, ako pođete od te pretpostavke s jedne strane i pretpostavke da je koncentracija protutijela potaknutih cijepljenjem značajno viša nego nakon preboljenja prirodne infekcije, onda iz toga možete zaključiti da ste nakon cijepljenja neko duže vrijeme u svakom slučaju zaštićeni od reinfekcije i od simptomatske bolesti definitivno. Hvala profesoru Tešoviću na to pitanje. Jedno pitanje je bilo hoće li zapravo cjepiva koja su trenutno registrirana u Hrvatskoj biti učinkovita i protiv drugih varijanti, odnosno tipova virusa, drugih sojeva virusa, poput brazilskog koronavirusa i drugih. Primarius Kajić. Po ovim preliminarnim radovima izgleda da će biti od ovih koji sada cirkuliraju kao nove varijante, ali niko ne može znati šta će biti u budućnosti, hoće li neka novija varijanta uspjeti izbjeći imunološki odgovor stečen cijepljenjem. Hvala vam. A sada ovako jedno pitanje za magistru Mirošević Skvrce. Koje cjepivo stiže u Republiku Hrvatsku nakon Pfizerovog i možemo li mi kao zdravstveni radnici odabrati kojim se cjepivom želimo cijepiti? Najaviti dolazak AstraZeneca za koji se odobrenje očekuje u petak i nakon toga znači Janssenovo cjepivo, znači dva vektorska cjepiva. A da li možemo odabrati, to je pitanje za doktora Kajića. Pa jednog dana kad budemo imali sva cjepiva na lageru, na zalihama, teoretski da, ali opet to su vam 10 dozna, ovo je, ajde, Pfizer, ovo je 6 dozna, ostala su 10 dozna cjepiva. I neće moći neko reći, evo, svi su prije mene primili nešto drugo, a ja baš hoću ovo četvrto, jer sam morao otvoriti bočicu za 10 dozna i neće se to baš moći. Morat će se ipak planirati otvaranje bočica da određeni broj ljudi dođe baš radi tog cjepiva. Da ćemo vidjeti, stvarno. Za sada, sljedeći par mjeseci, najvjerojatnije neće biti mogućnosti biranja, jer će još uvijek cjepivo biti u tak malim količinama, da će biti ono, kako je rekla magistra Mirošević, neki dan na jednom našem druženju, najbolje cjepivo ono koje je dostupno, kojeg ima. Hvala na tom odgovoru. Sad smo spomenuli, dakle, i zapravo cijepljenje u kontekstu doza dostupnosti. S obzirom da nam je poznato da postoje ova cjepiva koja su trenutno registrirana u Hrvatskoj, podrazumijevaju procjepljivanje s dvije doze. Pa jedno od naših pitanja, može li se osoba cijepiti s dvije doze iste grupe cjepiva, konkretno mRNA cjepiva, ali različitog proizvođača? Primjerice, prva doza Pfizer, pa druga doza Moderna. Odnosno, može li se nakon Moderne, cijepljenja Modernom, docijepiti druga doza Johnsonovim ili nekim trećim cjepivom? To je čak za regulatorna tijela. Nikad neću reći tako pitanje da, ako nisu vidjeli konkretne podatke iz kliničkih ispitivanja, pa u tom smislu da odgovore na to pitanje. Budući takve podatke nemamo od regulatornih tijela, nećete dobiti sigurno da. Ali da će se to događati u praksi, to je za vjerovat. Ono što je važno je da pratimo kakvi su ishodi. Dakle, više želite reći da to ovdje o organizacijskim elementima nekakvim? To je ono o čemu se u zadnjih, dakle,
dva pitanja koja se vežu uz tu problematiku jesu da li se moramo pridržavati razmaka između dvije doze koje su definirane. Dakle, odgovor je da, ali. Dakle, ukoliko nemate dostupnu drugu dozu, onda ćete je posponirati kasnije. I drugo, da li se drugim cjepivom može docijepiti nakon prvog. Opet je odgovor, ovog časa ne postoji za to službena preporuka, ali će aktualna situacija mijenjati tu preporuku ukoliko bude nužno. Dobro. Sad imamo još pitanja. Njih su vezana za testiranja. Naime, pošto ne znamo koliko dugo traje zaštita s ovim cjepivima protiv COVID-19, da li postoji opcija da ćemo za nekih, recimo, godinu dana raditi testiranja na antitijela? Jedino ako će se u međuvremenu definirati serološki korelat zaštite, ako ćemo moći znati koja to razina protutijela štiti, će imati smisla raditi ta testiranja. Ako se neće znati kao što se sad ne zna, onda ništa ne znači dobiti nalaz serologije. Pa uostalom, u kliničkim studijama su svi serokonvertirali. Svi ispitanici su stvorili visoku razinu protutijela, ali nisu bili zaštićeni. Bilo je i među cijepljenima oboljeli. Tako da, korelacija između razine protutijela i zaštite trenutno ne postoji. Odgovoru. Evo, profesor Tešović je spomenuo zapravo na to određeno vrijeme, odnosno procjepljivanje prvom i drugom dozom. Pa nam recite, molim vas, maksimalno dozen između prve i druge. To ovog časa ne znamo i razlikuje se od cjepiva do cjepiva. On može biti nekoliko tjedana, može biti 12 tjedana. Dakle, ovog časa mi još nemamo definirani najveći mogući razmak. Ne? U ostalom, pokazao sam, mislim, ovdje na jednom slajdu u kome sam govorio o rezultatima prelicencijskih studija upravo za vektorsko cjepivo, dakle AstraZeneca, gdje se vidjelo da je kod onih koji su dobili nakon 8. tjedna razina protutijela bila veća, odnosno da je učinkovitost bila, odnosno djelotvornost, pardon, čak bila veća. Hvala vam. Vjerujem da je na ovo pitanje već profesorica, to jest magistra Mirošević, odgovorila. Dakle, Pfizerova cjepiva pakirana u bočicama od 5 doza, vi ste već na to odgovorili, tako da to sljedeće pitanje nećemo. Onda je sad ostaje ovo pitanje, zašto je dovoljna jedna doza za Johnson & Johnson cjepivo? Ko bi bio voljan? Jer su radili klinička ispitivanja sa jednom i dvije doze i vidjeli da jedna podjednako dobro štiti kao i dvije. Ne znam, to je, možda neko ima malo opširniji odgovor. Ok, dobro. Zapravo u principu vezano je za reaktivnost organizma, odnosno reakciju organizma na, odnosno količine stvorenih protutijela na određeno cjepivo. Ok, onda idemo na jedno drugo pitanje koje je postavio netko od kolega, a koje ističe činjenicu da smo na našim fakultetima učili da se za ispitivanje profila sigurnosti djelovanja i procesa odobravanja lijeka, inače je taj proces, za njega je potrebno oko 7 do 10 godina. Ponekad i više. Minimalno 4 faze predkliničkih kliničkih istraživanja. Možete li nam još jednom samo ukratko objasniti kako je moguće da je ovo cjepivo izuzetak? I to mislimo prvenstveno na sigurnosni profil. Odnosno, na koliko mislite da će biti potrebno vremena da se spoznaju sve zapravo posljedice moguće, odnosno sve moguće nuspojave? Pa evo, općenito, kad gledamo sigurnost i broj ispitanika u kliničkim ispitivanjima koji su bili izloženi, to je puno, puno više nego prosječno klinično ispitivanje. Mi inače smatramo vrlo velikim ispitivanjem 2 do 3 tisuće ljudi, a ovdje smo došli na 37, ako zbrojimo ova dva vrlo slična cjepiva. I ono što je za očekivati po mehanizmu djelovanja tog lijeka, znači mi imamo cjepivo u nekim lipidnim nanočesticama i te lipidne nanočestice omogućuju uopće da on uđe u organizam messenger RNA. Messenger RNA uđe samo u citosol, ne ulazi u jezgru, dođe do ribosoma,
prepiše se poruka, nastane protein i sama messenger RNA se razgradi znači radi se o satima. Moderna je navela podatak u 5 sati. Znači mi više nakon nema je u organizmu, znači ne može ništa napraviti. Sam protein nekoliko dana stoji u organizmu i onda se razgradi. Meni je stvarno zaista teško govoriti o nekakvim dugoročnim nuspojavama. Ono što zaista očekujemo da će se najviše dogoditi do 7 dana. Naravno ćemo biti iznimno oprezni i dalje to pratiti. Ono što još postoje izračunani oko rijetkih nuspojava, znači ima jedno ispitivanje. Ako izložimo 30.000 ispitanika i gledamo vrlo rijetke nuspojave, znači ako imamo 30.000 ispitanika, samo 5% vrlo rijetkih nuspojava nećemo vidjeti. To smo vidjeli na primjeru anafilaksije, ne vrlo rijetke nuspojave koje nismo vidjeli iako smo imali velike, vrlo velike brojke. Znači moguće da ne znamo neke vrlo, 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 vrlo rijetke nuspojave. Jer s obzirom kako su ogromna klinička ispitivanja bila. A klinička ispitivanja su ta koja su najvrijednija. Znači rade se naravno neklinička ispitivanja, ona se rade da bi prvenstvo da bi zaštitili one koji će ući u klinička ispitivanja, dok je sama vrijednost kao dokaz puno više na kliničkim ispitivanjima. Tako da treba biti oprezan, mi ćemo budno paziti i na sve moguće vrlo, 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 vrlo rijetke nuspojave i ne znam, teško mi je stvarno zamisliti dugoročne nuspojave, ali radi se o iznimno velikim kliničkim ispitivanjima. Stoga je zapravo pored provođenja kliničkih ispitivanja izrazito važan taj cijeli proces o kojem ste pričali, prijave nuspojava. U epidemiološkim ispitivanjima evo imamo izvanrednu mrežu baza na 138 milijuna europljana na kojima će se onda pratiti te vrlo, vrlo rijetke nuspojave. Hvala vam. Okay. Jedno od sljedećih pitanja je preporuka za cijepljenje ležećih pacijenata s netom preboljelim CVI-em, to jest inzultom, dakle kardiovaskularnim. Da li postoje kakve preporuke po tom pitanju u takvim slučajevima? Profesor Tešović, da li biste vi mogli? Ne, koliko ja znam. Dakle, mogu se cijepiti, ne? Dobro. Imali smo neka pitanja koja su vezana za pacijentice, žene oboljele od raka dojke. Postoje li preporuke o cijepljenju za vrijeme od terapije i zračenja, odnosno preporuke trebaju li se takve pacijentice cijepiti po završetku liječenja, jer evo ističemo i da među našim članovima komora također ima onih koji su ujedno pacijenti i pacijentice. Evo možda profesor Tešović ili primarius Kajić. Mislim, osobe s malignim bolestima imaju povećani rizik od komplikacija COVID-a za teške oblike i veći rizik za smrtne ishode. I to je razlog da se takve osobe preporučuje cijepiti, makar, recimo, nije ni makar u kliničkim ispitivanjima, nisu bili onkološki bolesnici na citostatskoj terapiji uključeni. Pa ne možemo reći iz kliničkih ispitivanja kolika je sigurnost ili djelotvornost cijepiva kod njih, ali se zna da je kod njih rizik od teških oblika bolesti viši nego opće populaciji i preporučivo im je cijepljenje ako nemaju neko od onih navedenih kontraindikacija koje smo svi već spomenuli. Hvala. Ovako, jedno od sljedećih pitanja je i što učiniti u slučaju alergija na kikiriki, lijesku, ambroziju, dakle nekakve standardne alergije, plus eventualno alergije na hranu ili prije nekakve lijekove. Možda pitanje za profesora Tešovića. Dakle, to nisu alergije koje su povezane sa, odnosno koje predstavljaju bilo kakve kontraindikacije za primjenu cijepiva. Dakle, povijest o teškim alergijskim reakcijama nalaže oprez kod primjene, ali definitivno nije kontraindikacija. Hvala najljepše. Imamo još jedno pitanje, možda više ovako kliničko i epidemiološko u istom vrijeme. Postoje osobe koje su primile prvu dozu cijepiva, ali nisu stvorile određenu količinu dovoljnu titra protutijela, jel?
i zapravo obole u idućih nekoliko dana od COVID-a. Sada je pitanje, ukoliko su one dokazano pozitivne na COVID, treba li im dati drugu dozu? Ako da, kada ili zašto ne? Jer mi cijepimo usred epidemije i već imamo puno slučajeva da su ljudi oboljeli nakon prve doze i da, treba im dati drugu dozu. Teoretski im se ona može dati odmah čim ozdrave, čim ispuni kriterije za izlazak iz izolacije, ali je svakako bolje malo i odgoditi pa je dati mjesec do tri mjeseca nakon početka bolesti, jer je i bolji imunološki odgovor kad je veći razmak od početka bolesti do cijepljenja. A s druge strane, sad kak nema cijepiva, a može im se odgoditi jer ih ipak to preboljenje neko vrijeme štiti, bolje dati onda nekome koji je potpuno osjetljiv nego nekom koji je većim dijelom zaštićen. Evo, hvala vam, primarij Skajić. Profesor Tešović, vi se zasigurno u vašem svakodnevnom kliničkom radu susrećete sa osobama koje boluju od različitih bolesti. Pa tako, evo, imali smo pitanja naših kolega koja su usmjerena na pacijente oboljelih od autoimunih bolesti, od pacijenata na biološkoj terapiji, oni koji primaju imunosupresivnu terapiju ili čekaju transplantaciju ili primaju neku kortikosteroidnu terapiju. Možete li nam reći cijepiti ih, da, ne, zašto, da još jednom razjasnimo to. Hvala. To je kategorija, ukupno ako možemo reći da je to kategorija osoba koje se ne cijepe živim atenuiranim cijepima. Ili barem dobar dio njih. Ne, to se ne odnosi naravno na bolesnike s autoimunim, osim ukoliko su pod određenim oblikom imunosupresijske terapije. A to nikako dakle ne znači da se te osobe ne mogu cijepiti sa cijepivima koja su inaktivirana ili sa cijepivima koja su razvijena na ovakvim, uvjetno rečeno, suvremenijim platformama kao što je messenger RNA ili kao što je vektorsko cjepivo. Tu dakle nije pitanje kontraindikacije ili bilo kakve povećanog rizika od nuspojava, nego je isključivo pitanje zaštitnosti koje će to cjepivo kod tih konkretnih osoba polučiti. Prema tome, one se mogu cijepiti, samo mi ne možemo biti sigurni da će cijepivo biti jednako zaštitno kao i kod osobe koja je zdrava. To se otprilike odnosi nešto slično kao i ono što je primarius Skajić malo čas odgovorio, odnosno komentirao za bolesnike koji su boluju od maligne bolesti u procesu su liječenja. Hvala vam. Imamo još pitanja vezana uz dakle, cijepljenje, to jest eventualnu odgodu cijepljenja. Pitanje je dakle, u slučaju da je nastupio nekakav manji pad imuniteta, tipa pojava herpesa, nekakav umor ili začepljen nos, da li je bolje pričekati ili se osoba može cijepiti? Akutna infektivna bolest je kontraindikacija dok ne prođe, privremena, dakle, kratkotrajna. Prema tome, ako ovo što ste rekli smatrate akutnom infektivnom bolešću, onda čekate dok ona ne prođe. Hvala. Spominjali smo kikiriki, a jedno od naših pitanja usmjereno je na ubode osa i pčela, te alergija na penicilin kao kontraindikacije za cijepljenje. Evo možda magistra Mirošević iz Skurca. Evo kao što smo rekli da je kontraindikacija preosjetljivost na bilo koju od pomoćnih tvari cjepiva. A bila sam prikazala u biti gdje je najveća sumnja, znači na polietilen glikol. Znači, eventualno ako je neka osoba, a takvih je lijekova izuzetno malo, koriste neki pegilirani lijek, recimo peg, filgrastim ili nešto, takvih ima u onkologiji, pa onda samo recimo da to provjeri. To bi bila apsolutna kontraindikacija, ali penicilin sigurno nije u takvom, ne postoje pegilirani penicilini, pa onda evo, to nije apsolutna kontraindikacija. U redu, hvala. Sljedeće pitanje je, kratko jasno, treba li prije pristupanja cijepljenju odrediti antitijela na COVID? Ne treba. Zašto ne? Zato što antitijela samo pokazuju da li je osoba bila u kontaktu s virusom nekada ranije. Ne pokazuju da li je ta osoba zaštićena pa joj cijepljenje ne treba, jer može biti i potpuno i dalje osjetljiva na infekciju, makar ima prototijela. A s druge strane, prethodna
infekcija nije nikakva kontraindikacija za cijepljenje i bilo je osoba u kliničkim studijama koje su imale protutijela na SARS-CoV-2 virus i kod njih je učinkovitost jednako bila dobra i sigurnost primjene kao i kod onih koji su bili seronegativni. Hvala na odgovoru. Imamo sad dva pitanja koja su na izgled vrlo slična, a odnose se na nešto što ste već donekle spomenuli, a to je što se najgore može dogoditi ukoliko je osoba pozitivna na COVID i nema simptoma, a simptomatska je, nije se testirala, a primi cjepivo. Koji su najgori mogući ishodi? Ja ne znam za nijedan loš ishod toga, takvog cijepljenja. Ne znam, jel neko drugi zna. To ste vi rekli, ja mogu samo ponoviti, u kliničkim ispitivanjima su bile uključene seropozitivne osobe i ono što im se pratilo da li imaju kakve drugčije ishode i zaključeno da nemaju. Znači, potpuno sigurno mogu primiti. Super, hvala vam. Zbog kojih nuspojava se ne preporuča docijepljivanje? To sam baš prikazivao u prezentaciji. Samo alergijske reakcije zapravo su kontraindikacije za primjenu druge doze, ali naravno inače kod drugih cjepiva se još obično navode teške nuspojave na prethodnu dozu. I baš smo vodili raspravu sa Halmedom nedavno, bismo li recimo osobe koje su razvile belovu paralizu nakon cijepljenja cijepili drugom dozom, to nema odgovora za to niti u sažetku opisa sredstava lijeka, niti u nijednim preporukama još nisam vidio odgovor na to. Tako da ja do daljnjega čak i ne bi. Ali još možda bude neki više dokaza iz primjene cijepiva koje će nam dati neki argumenata za drugčiju odluku. Hvala na tom odgovoru. Evo, kad smo se već ponovno dotaknuli regulatornih poslova, imali smo nekoliko pitanja koja se tiču zapravo odgovornosti. S jedne strane odgovornosti liječnika, s druge strane odgovornosti pacijenta. Možete li nam, molim vas, razjasniti u slučaju pojave ozbiljnih nuspojava, na kome je odgovornost zapravo? Ova cjepiva i uvijek je, kao i svih drugih lijekova, na svima nama. Da, svi trebamo dobro raditi svoj posao, mi pratiti nuspojave, liječnik primjereno cijepiti i proizvođača isto također da prati primjereno nuspojave i primjereno, znači, prikazuje sve podatke, primjereno reagira na te podatke. Znači, odgovornost je na svima nama. Hvala vam. Nabrojili smo ovdje u vašim predavanjima smo vidjeli da postoje nekoliko različitih vrsta cjepiva. Pa sad jedno od pitanja glasi, kod kojeg cjepiva se očekuje više nuspojava, glasničkog ili vektorskog? Ja moram priznati da ne znam, možda znaju kolega. Da, teško je zapravo odgovoriti na to pitanje. Očekivanja je... Ove običajene reakcije na cjepivo su prilično česte i kod jednog i kod drugog. Za glasnička sad znamo evo, da može, makar američki CDC recimo bila u paralizu, ne smatra uopće posljedicom cijepljenja, ali znamo da može eto, anafilaktičke reakcije izazvati nešto češće nego ostala cijepiva. Za ovo još ne znamo, zato jer, dobro, istina je, vektorsko se koristi u Rusiji dosta dugo njihovo, ali nemamo podataka o njihovim nuspojavama, a u Europi se tek počelo sad koristiti u Ujedinjenom Kraljevstvu. Tako da je prerano da bi se uspoređivalo, po mom mišljenju. Ali zasigurno prosperitetno možemo očekivati da ćemo imati više informacija. U buduće koje češće izaziva ili teže ili češće nuspojave. Evo netko... Kad uspoređujete recimo AstraZenecinu, to sam pokazivao u ostalom, mislim da nekih bitnih razlika u brojevima nema, ali ovo što je rekao primarius Kajč, dakle vidjet će se kroz uporabu koje je manje reaktogeno, koje više. Evo, netko od naših članova komore je spomenuo jednu konkretnu
zapravo dijagnozu, a to je reaktivna supraklavikularna limfadenopatija kao nuspojava nakon prve doze cjepiva. I konkretno pitanje je vezano za procjepljivanje drugom dozom. U slučaju pojave takve nuspojave, treba li odmah procijepiti, pričekati ili što? Pa to nije alergijska reakcija. Limfadenitis je očekivana nuspojava, nije česta kao temperatura, ali je očekivana. Obično bude aksilarna, to što je supraklavikularna je razlog za malo možda odgoditi dok se ne napravi malo temeljitija obrada klinička. Ali to, evo, što mislite? Je jednostavno cjepivo malo više aplicirano nego što je trebalo biti, pa je limfa to odnijela u supraklavikularne limfne čvorove, a ne tamo gdje je trebala, to je aksila. Hvala. Ovako, sljedeće pitanje je, da li postoji mogućnost za razvoj autoimunog odgovora nakon primanja cjepiva? Teoretski, nakon svakog cjepiva postoji. Nije do sada na ovo cjepivo, koliko znam, detektiran ni u kliničkim studijama, ni nakon kliničkih studija, ali teoretski kod ljudi koji su skloni autoimunim reakcijama, mislim da je moguće teoretno. Iako za cjepiva koje su duže vrijeme u uporabi, dakle za sva ona kod kojeg su rađene sistematske analize, najveći broj, barem što ja znam, je to rađeno za gripu i za HPV, definitivno nije dokazano, dakle, asocijacija. I za neurološke i za somatske autoimune bolesti. Dakle, teoretski moguće, ali jedno. Za sada ni nema prijavljenih, koliko ja znam. Nek tako i ostaje. Idemo na sljedeće pitanje. Primarius Kajić, možete li još jednom ponoviti zašto, ako da, zašto osobe koje su se cijepile trebaju i dalje nositi masku? Pa prvo, nije 100% učinkovito cjepivo. Dio cijepljenih će biti ostati osjetljivi, moći će oboljeti, pa nošenje maske će smanjiti šansu da se zarazi ili ako se već zarazio da prenese infekciju dalje. A drugo, što je, ćemo uskoro, nadam se, znati, je to što se ne zna za sada, da li osoba koja je cijepljena i zaštićena od bolesti može biti nekav kratkotrajni vironoš na sluznici, kolonizirano je bilo faringsa, bilo nosa, i prenositi infekciju s jedne osobe na treću bez da oboli. Jer to nisu kliničke studije gledale jednostavno takvu vrstu djelotvornosti cjepiva. Ali to se nadam da bi mogli u roku od par mjeseci imati odgovor na to, pa ćemo znati više o tome. Ovako, imamo sada jedno pitanje našeg člana jednog od komora, kaže ovako. Poštovani, djelatnik sam respiracijskog centra. Prebolio sam COVID prije otprilike 2 mjeseca, zatim sam se u drugi put cijepio nazad par dana. Moje pitanje je, iako sam stekao imunitet prirodnim putem, možda i cjepivom, mogu li ja prenijeti virus nekome drugome? I vrlo vjerojatno prenijeti nekome drugome tu infekciju. Pa to je dio, dakle, je sadržan u prethodnom odgovoru primariusa Kajića. Zbog toga je potrebno nositi jedan od razloga zašto je potrebno nositi masku. Odlično, hvala. Evo, mi smo svjesni da zapravo na neka od ovih pitanja vi ste dali vrlo jasne odgovore, ali evo nije. Na izgled je zapravo jako dobro ponoviti kako bismo utvrdili znanje. Pa evo jedno od pitanja koje se odnosi na klinički segment, a to je cijepljenje protiv drugih zaraznih bolesti. Konkretno se radi, dolazi vrijeme proljeća, krpelja, radi se o KME ili krpeljnom meningoencefalitisu. Pa nas interesira koliko vremena treba proći nakon procjepljivanja protiv COVID-a da bi se cijepili protiv krpeljnog meningoencefalitisa. Postoje li neke studije, imamo li još uvijek neke konkretne informacije ili ne? Ne, takve studije ne postoje.
Ali onaj ko se nije počeo cijepiti u jesen, taj već zakasnije. Ovo sad cijepnje protiv krpenog meningoencefalitisa, uzgred budi rečeno. Od CDC-a i Svjetske zdravstvene da se između ovog cijepiva protiv COVID-a i ostalih minimalno 2 tjedna razmak napravi. Ali to su preporuke onak, za svaki slučaj. Nema. Da. Studijama. A što je sa cijepom protiv gripe i cijepom COVID-19? Da li postoji nekakva razlika u vremenu koji se mora primijeniti? Ili... Isto. Ne zna se je li potrebno uopće poštivati nekakav razmak ili se može istovremeno dati, jer inače se mrtva cijepiva mogu dati neovisno o razmaku, ali s obzirom da je ovo toliko novo cijepivo i nije, nema objavljenih podataka o istovremenoj primjeni, mada sam čuo da su to čak i ispitivali na nekim podpopulacijama ispitanika, pošto nema podataka, se preporučuje tih 2 tjedna za svaki slučaj da bude razmak. Znači, to im je obaveza nositelj odobrenja da napravi za gripu. Tako da će u kliničku studiju sa gripom, pa da ćemo imati konkretne podatke za gripu. Dakle, gripa nije nestala, gripa je i dalje tu. Ono što nas također, pored ovog što smo vas upitali, zanima, a bližimo se kraju našeg webinara, zapravo mnogi broj sudionika današnjeg webinara postavio je pitanje o nekim vremenskim okvirima. Svjesni smo da ne možete uvijek dati eksplicitan odgovor na ta pitanja, ali evo, primarij Skajić, kad ćemo prestati nositi maske, kad ćemo se morati prestati pridržavati epidemioloških mjera, kad ćemo se vratiti na ono što smo nekoć imali? Ili kada prestane epidemija, ili ako vidimo, ili ako se dovoljno procijepimo, pa opet zbog toga prestane, ili ako vidimo da nikad ne bu prestala i onda izgubimo više živaca. Nema odgovora na to, ne. U redu, hvala vam. Sad imamo neka još pitanja vezano uz plodnost žena, sterilitet muškaraca. Može li cjepivo utjecati na smanjenu plodnost žena i sterilitet muškaraca? Studije ne pokazuju nešto takvo, ali mislim, podataka kliničkih nemamo, ali to je nešto što će se dalje pratiti. Da. Hvala. Jedno od pitanja je vezano za začeće, trudnoću. Postoje li saznanja koje posljedice može imati cijepljenje trudnica? Imamo li neke podatke o štetnim učincima cijepiva na trudnice? Znači, ponovo isto, znači, napravljene su nekliničke studije. I iz nekliničkih studija nemamo nikakav razlog za strah kod primjene za trudnica. Trudnice nisu bile trenutno uključene u klinički ispitivanja, ali opet sam vam pokazala da postoji obaveza uključivanja kliničkih studija sada i u kliničke studije, a bit će praćene i u epidemiološkim studijama. Tako da. A već imamo i prve slučajeve, znači da su trudnice primile, pa ćemo pratiti ishod. A žene koje planiraju trudnoću konkretno? Opet nema nikakvih, iz neklinike nema nikakvih razloga za strah. Možemo samo nastaviti niz. Dojilje. Isto, još najmanji strah kod dojilje. Da. Možete li nam evo ukratko samo reći zašto? Pa čisto po mehanizmu djelovanja cijepiva se ne očekuje da bi moglo uzrokovati nekakve probleme. U redu, hvala vam. Evo, mi smo dakle odgovorili, vi ste odgovorili na većinu naših pitanja. Ona pitanja na koja nismo stigli odgovoriti, kao što smo rekli na početku, odgovore možete potražiti na internetskoj stranici ove javnozdravstvene kampanje Imaš znanje, budi primjer, koja glasi www.budiprimjer.hr. A zapravo ono što smo htjeli istaknuti na kraju, da se upravo na ovaj webinar prijavilo više od 10.000 zdravstvenih radnika i kako je ovaj webinar
zapravo nadamo se vama pružio odgovore na vaša najvažnija pitanja, te bi ovim putem htjeli zahvaliti gostima na strpljenju, na ekspertizi, na cijelom setu informacija i kvalitetnih podataka koje ste nam pružili, te se nadamo da ćemo uspješno nastaviti u borbi sa epidemijom zajedno svi, naročito mi koji smo dio ovog zdravstvenog sustava, mi koji imamo znanje, koji bi trebali biti primjer drugima. Tako da evo, hvala što ste sudjelovali i gledajući ovaj webinar, te vas srdačno pozdravljamo i želimo vam ugodnu večer, te vas pozivamo da pratite pozive na naše druge aktivnosti u ovoj javnozdravstvenoj kampanji. Imate znanje, budite primjer. Doviđenja i laku noć. Pratiti i nestaće tvoj.